Često, dobro, ovdje su danas mnogi stručnjaci koji znaju što je rana pismenost, ali roditelji me često pitaju što sve mislim, što bi to sve bila ta rana pismenost. Znači, mi čitamo, sposobnost čitanja i pisanja razvijamo u školu. Ali sve ono što naši najmlađi članovi obitelji nauče prije škole se zovu predčitalačke vještine. Ministarstvo kulture i medija je, dakle, kada je objavljena bila nacionalna strategija poticanja čitanja u svojom akcijskom planu, navelo kao jednu od mjera i godinu čitanja koju smo eto realizirali u 2021. ali i program Rođeni za čitanje koji je tada započela doktorica Radonić u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, a neki odjeci su bili naravno i kroz kampanju Čitaj mi koju eto smo čislo isto 10. rođena neki dan proslavili, tako po cijeloj Hrvatskoj. Nadamo se da će to doprinijeti čitanju djeci, a naravno i svemu onome što oni dosuđe.